Htjeli smo dakle naglasiti da su danas na dnevnom redu dva zakona koja se tiču apsolutno svakog građana Republike Hrvatske. Radi se o zakonu o potrošačkom kreditiranju i o zakonu o stambenom potrošačkom kreditiranju. To su dva zakona koja će u budućnosti naravno regulirati i regulirala su do sada zapravo odnos potrošača koji uzimaju kredite u financijskim institucijama sa samim tim financijskim institucijama, najčešće bankama. Ono što je naš cilj danas je ugraditi u te zakone odredbe koje će naše građane zaštititi od financijskog predatorstva. U prvom redu cilj nam je da je zakon o potrošačkom kreditiranju i ovaj o stambenom potrošačkom kreditiranju zabrani prodaju kredita koje građani dižu u bankama fizičkim i pravnim osobama, najčešće agencijama za naplatu potraživanja, u trenutku kada ti krediti postanu takozvani rizični plasmani za banke. O čemu se tu naime radi? Ako u roku 90 dana netko nije podmirio svoju ratu primjerice kredita, tada njegov kredit postaje takozvani rizični plasman. Banke sve rizične plasmane, bilo da su od potrošača, dakle građana, bilo da su od pravnih osoba, dakle firmi, stavljaju, recimo to tako, u jednu vreću koju onda zajedno na tržištu prodaju. Prodaju je obično za neku vrijednost tipa 20-25% stvarne vrijednosti, dakle puno, puno manju vrijednost od samih tih kredita. Sa samim tim kreditima prenose se i ugovori, dakle osobni podaci naših građana. Kupiti te dugove može bilo tko. Dakle, može kupiti agencija za naplatu potraživanja, može kupiti druga banka, a može kupiti i baka Rada. Dakle, bilo kojih može kupiti. U trenutku kada stjecatelj tih kredita postane primjerice fizička osoba, on ima pravo, dakle, se naplatiti od građanina za puni iznos tog kredita, naravno, zajedno sa kamatama. Međutim, u tom trenutku ne postoji više nikakva zaštita građana u odnosu na svog novog vjerovnika. Najčešće naši građani ni ne znaju ko je taj novi vjerovnik. Bila je banka, sad je neki Pero Perić. Taj Pero Perić može dalje prodati taj kredit. I tako u nizu 5-6 puta. Građani nam javljaju da izovu firme iz Slovačke, iz Nizozemske i tako dalje, da su im dužni određene iznose. Ne znaju uopće kako je dug tamo došao. Ne znaju kako ti ljudi imaju njihov broj telefona. Ne znaju ko su ljudi koji im autima dolaze pred kuću na njihovu adresu, kako znaju uopće njihovu adresu i utjeruju ta dugovanja. Dakle, naši građani su već godinama potpuno nezaštićeni od te vrste financijskog predatorstva. Međutim, to nije sve. Ta industrija prodaje dugova je vrijedna više od 40 milijardi kuna godišnje. Dakle, više od 40 milijardi kuna godišnje se preprodaje, trguje i tako dalje, bez ikakvog nadzora države. Bez ikakvog. Dakle, ne postoji niti jedan regulatorni mehanizam. Pa je tako, gospođa Rada, kad je sastavljala ujutro listu za shopping, mogla bez ikakvog nadzora, naravno, kupiti dugove dalekovoda i prodati ih kome god je htjela, ja? Bez da to itko u ovoj državi nadzire i vidi i pita se otkud radi. Otkud radi taj novac? Otkud radi 10 milijuna kuna? Ili koliko je Rada na tome zaradila? Porezna uprava to evidentno ne prati. HNB to ne prati. Nikakva agencija od tih stotina agencija po Hrvatskoj ima to ne prati. Dakle, mi smo s jedne strane sve regulirali, samo smo građane ostavili na milost i nemilost financijskom predatorstvu. I danas ćemo ponovno, dakle ja mislim sigurno jedno 5. i 6. puta, staviti amandman kojim želimo onemogućiti prodaju takvih dugova i staviti svim kreditnim institucijama, dakle prvenstveno bankama, obavezu da ne mogu prodati dug građanina dok on ne da za svoj izričit pristanak na to i dok mu naravno banka uz to nije ponudila neki drugi model otplate tog duga, bilo kroz reprogram, bilo kroz druge modele. Ili na kraju krajeva, banke se uvijek mogu naplatiti kroz ovršni postupak. Uvijek. Za stambene kredite imaju hipoteku, za potrošačke kredite imaju različite druge instrumente osiguranja, međutim, bankama se naravno time ne da petljati, odnosno na tome misle da gube i vrijeme i novac i onda rađe prodaju dugove građana
ljudima koji ničime nisu regulirani i agencijama koje nisu ničime regulirane. Tome trebamo danas stati na kraj. I još je jedna stvar bitna u ova dva zakona, a to je da se ukida nacionalna referentna stopa po kojoj su se do sada obračunavao promjenjivi dio kamatne stope. I ona se zamjenjuje u pravilu Euriborom. To će dovesti prema mnogim stručnjacima do povećanja kamatnih stopa na već postojeće kredite, posebno one stambene kredite koji su imali valutnu klauzulu u nekim drugim valutama. I iz tog razloga stavit ćemo amandmani na to, jer je moguće da će to dodatno opteretiti naše građane i povećati im troškove života. Kolega će reći nešto i o posljedicama te čitave industrije prodaje dugova na samog građana.